Što me pitate? Dakle, ja sam dva puta išao na izbore, nakon što sam bio premijer, svaki puta je opcija koju sam vodio dobio preko 30% glasova. Prvi puta su nas pokrali, drugi puta je Plenković pobjedio za dlanu. Je li tu bila prisutna nekakva ono dobra volja ljudi prema napaku? Ako dobiješ preko 30% glasova, pa valjda nešto vrijediš na državnoj razini. Onda sam išao na predsjedničke izbore. Za mene su pisali i Hanđar i Večernji da sam najgori premijer u povijesti. To najgorem premijeru u povijesti hrvatski građani su dali odrešnicu. Svjetovnu odrešnicu. I zabrali su me za predsjednika Hrvatske. Da li to nekakav signal da ono još uvijek ima nekakvog daha? I sad mi pitate na temelju čega? Na temelju ludog srca, evo, na temelju toga. Na temelju toga što vidim šta se događa i šta ljudi rade i šta očekuju i kako Hrvatska diša. Pa možda se Hrvatska i zagrcne. Pa ćemo je malo potapšati po leđima, pa ćemo ići dalje. Pa to je, ovo je borba u rundama. Pa nije ovo za ove za musane, kaj ih je mama našopala čokoladom, pa se deru s provokatom. Ne, i prijete se.